Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik razgovarao je danas u Beogradu sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, koji mu je zahvalio na izuzetnoj saradnji u prethodnom periodu i podršci. Svakako, naš posljednji susret pred izbore 17. decembra. Zahvalio sam predsjedniku Dodiku na izuzetnoj saradnji u prethodnom periodu, a posebno na iskazanoj želji da politika koju sam predstavljao u Srbiji odnese pobjedu na nedeljnim izborima, naveo je Vučić. Prema njegovim riječima, obojica su konstatovali da Srbija ne smije da stane. Odličan razgovor sa predsjednikom Dodikom naveo je Vučić na Instagramu.